Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, današnju emisiju pogledajte kaj su nam povedali na radionicama o evropskih fondovima od 2021. do 2027. Za kraj je Vlado Kovačić otpopjeval Gradec Zagreb. Budite s nami, lučite nas. U Krapini je održana radionica na kojoj su se sudionici mogli upoznati sa europskim fondovima od 2021. do 2027. pod nazivom Nove prilike. Prije svega hvala Ministarstvu regionalnih razvoja EU fondova što je danas ovdje u Krapini, u Krapinsko-zagorskoj županiji održalo ovu radionicu Nove prilike, gdje smo mi strahovito zainteresirani za ono što nas čeka u novoj financijskoj omotnici ili novoj financijskoj perspektivi, što nas čeka kroz mehanizam za oporavak i otpornost, a isto tako kroz aglomeraciju grada Zagreba i buduću aglomeraciju grada Krapine. Ono što je ključno i što meni pričinjava danas veliko zadovoljstvo, vidjeli ste u ovom promo filmiću da itekako ima Krapinsko-zagorska županija sjajnih provedenih projekata iz europskih fondova u prošlom razdoblju, ali ono što je još bitnije, da imamo niz sjajnih projekata pripremljenih za buduće razdoblje. Mi smo spremni, to je ključno, imamo sada u ovom trenutku projekata vrijednosti preko 1,5 milijarde kuna sa gotovim građevinskim dozvolama, znači nakon raspisivanja natječaja spremni smo odmah aplicirati i ono što je ključno za nas u sljedećem razdoblju, a to je da čekamo potpisivanje razvojnog sporazuma sa Vladom Republike Hrvatske, koji je u potpunosti pripremljen u suradnju sa Ministarstvom regionalnog razvoja EU fondova i ministricom Tramišak. Ja se zahvaljujem njoj i njezinom timu na sjajnoj suradnji i kooperativnosti koje smo imali u izboru projekata koje bi se trebali financirati u budućem razdoblju. I ovo je prilika koju mi sigurno nećemo propustiti, ali to je sigurno razdoblje koje će se pamtiti jer ćemo raditi sigurno najveći iskorak u realizaciji velikih strateških projekata koji su bitni za Krapinsko-zagorsku županiju, a koje mi bez europskih fondova, bez potpore Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova sigurno nikad ne bi mogli realizirati. I ako ima oni koji još i danas sumnjaju da Hrvatska nije trebala postati članicom Europske unije, onda i ja samo pozivam da pogledaju ovaj filmić onoga što smo napravili u proteklom razdoblju, a ono tek što nas slijedi bit će još i veće i uspješnije. Ono što sam naglasio i na samom uvodu na otvorenju, trebamo gledati ono što je ispred nas, ono gdje možemo napraviti taj jedan dodatan iskorak, gdje možemo realizirati projekte koji su pred nama. No međutim, isto tako treba i vidjeti ono što je bilo do sad, uočiti one greške koje bi se mogle onda, kako bi se iste mogle ispraviti u narednom razdoblju. Prvenstveno sam tu govorio već i prije puno puta da često smo mi koji smo viši po indeksu razvijenosti bili zakinuti kod prijavnica na određene natječaje gdje ili nismo mogli se prijavljivati ili smo u startu imali manji broj bodova, dakle prije samog uopće pregleda dokumentacije. Naravno, tu sam govorio i o urbanim aglomeracijama gdje nismo mogli blizu, dakle, ali vjerujem da i ovo što je ministrica Tramišak nedavno najavila ovdje u Krapini i tu mehanizam da će uistinu pomoći ne samo nama nego i općinama koje su u okruženju. Imamo puno spremnih projekata, jedva čekamo otvaranje natječaja da ih možemo kandidirati. Naravno, mi kao grad ne prijavljujemo sami, imamo izvrsne naše ustanove, udruge. Tako da evo, iako su neki gradovi projekt Zaželi kandidirali preko svojih gradova, mi smo preko našeg gradskog društva Crvenog križa 15 milijuna i preko gradskog dječjeg vrtića, preko pučkog učilišta, dakle niz projekata. Doduše ono što se nadam da će i u narednom razdoblju biti, puno je projekata bilo i soft, sad očekujemo da će biti i više konkretnih projekata koji bi mogli realizirati. Evo, danas smo ovdje u Krapini, u Krapinsko-zagorskoj županiji s ciljem prezentacije informativnih radionica pod nazivom Europski fondovi 21. 27. nove prilike. To je ciklus radionica kojim obilazimo gradove po Republici Hrvatskoj kako bi informirali zainteresiranu javnost o
mogućnostima financiranja projekata iz Europske unije u novom razdoblju koje je pred nama. Znate i vjerujem i vi svi koliko su važni i europska sredstva koja su nam stavljena na raspolaganje kao instrument javnih investicija u Republici Hrvatskoj bili i do sada kroz prethodnu programsku perspektivu koju smo imali na raspolaganju 10,7 milijardi eura iz koje smo sada evo ugovorili 117% sredstava, 52% isplaćenih sredstava prema korisnicima i iz kojih je realizirano preko 16.000 projekata diljem Hrvatske. Ovdje u Krapini i Krapinsko-Zagorskoj, župan i gradonačelnik su danas predstavili brojne projekte koji su se realizirali, koje su učinile ovaj kraj kvalitetnijim, boljim, podigli standard života na jedan veći nivo. Danas smo ovdje kako bi stavili naglasak na ono što je pred nama. Hrvatska se nalazi u jednom prijelaznom razdoblju. S jedne strane završavamo prethodnu financijsku perspektivu, s druge strane na raspolaganju su nam sredstva Nacionalnog plana oporavka i otpornosti koji je došao kao odgovor na ovu COVID krizu, kao poseban instrument, i o čemu ćete se također danas moći čuti na prezentacijama, i sredstva redovne omotnice, kohezijske politike i višegodišnjeg financijskog okvira, dakle sveukupno preko 24,2 milijarde eura sredstava. I važno je da ljudi koji sudjeluju u projektima, ljudi koji se bave europskim projektima, kako u javnom sektoru, tako i u privatnom, koji su zainteresirani za financiranje iz europskih sredstava, da danas čuju i dobiju prilike vidjeti iz prve ruke od državnih tajnika, različitih stručnjaka iz ministarstava, informacije o tome koja su to područja ulaganja, koji su to prioriteti ulaganja koji će nam se staviti na raspolaganje u razdoblju koje je pred nama. Vjerujem da je to bitno i ovdje u Krapini, Krapinsko-Zagorskoj sigurno je niz projekata koji se sada pripremaju. Važno je i pokazalo se u prethodnom razdoblju da korisnici koji žele ostvariti sredstva Europske unije pripremaju svoje projekte, da projekti budu zreli za prijavu, tako da kad natječaji iz europskih sredstava dođu, da se mogu prijaviti i realizirati svoje projekte. Vjerujem da je puno prilika pred nama, nikada više nego do sada, i da će evo i Krapina i Krapinsko-Zagorska biti uspješna u povlačenju sredstava Europske unije kao što je bila do sada i još i više. Danas smo i mi iz Ministarstva poljoprivrede ovdje prisutni u Krapini, u Krapinsko-Zagorskoj županiji, kako bi razgovarali o svim iskustvima koje smo imali u dosadašnjoj perspektivi korištenja programa ruralnog razvoja i ostalih fondova koji su na raspolaganju općinama, gradovima, isto tako poljoprivrednim proizvođačima s ciljem i razvoja ruralnog prostora. Istaknut ću da je iz proračuna Ministarstva poljoprivrede putem europskih fondova, kako za izravna plaćanja, tako i za ruralni razvoj u protekloj omotnici ugovoreno nešto više od 950 milijuna kuna, od čega je više od 550 milijuna kuna iz samog programa ruralnog razvoja. Velika većina tih sredstava upravo je već i isplaćena poljoprivrednim proizvođačima, tvrtkama, isto tako općinama i gradovima. I upravo danas imamo prigode vidjeti velika gradilišta kako privatnih investitora, tako i jedinica lokalne samouprave. Htio bih istaknuti stotinjak projekata koji su financirani iz mjere 4, gdje su poljoprivredni proizvođači gradili, dograđivali, ulagali u svoje farme, isto tako gdje su investirali u obnovljive izvore energije kako bi osigurali bolje poslovanje svojih gospodarstava. Gotovo 400 projekata malih i mladih poljoprivrednih proizvođača znak su da i poljoprivredna proizvodnja i u ovom kraju Hrvatske ima svoju budućnost i da ima onih koji su pobornici razvoja ovakvog načina života i poslovanja, a posebno želim istaknuti isto tako projekte koje smo financirali iz programa ruralnog razvoja, a koji su doprinijeli i boljim uvjetima života u ruralnim prostorima. Tu su dječji vrtići, njih 17 koje financiramo, brojne nerazvrstane ceste, ukupna društvena infrastruktura kao što su društveni domovi, sportski objekti, dvorane i slično. I samim time jasno smo pokazali mi iz Ministarstva poljoprivrede, ali i Vlada Republike Hrvatske, da želimo zadržati ljude u ruralnim prostorima, da želimo potaknuti da imaju bolje i kvalitetnije uvjete života i na taj način razvijati čitavo hrvatsko društvo. Danas ćemo ovdje pričati i o budućoj perspektivi, hrvatskim poljoprivrednicima, ruralnom prostoru. U sljedećih 7 godina na raspolaganju je gotovo 5 milijardi eura.
čitav je niz mjera koje smo pripremili i programa i uvjereni smo da će i poljoprivredni proizvođači s ovog područja to znati iskoristiti, kao i jedinice lokalne samouprave koje će i dalje moći ulagati u ruralnu infrastrukturu. Još jednom pozivam sve da prate naše natječaje. Evo, prije nekoliko dana objavili smo natječaje za gotovo 300 milijuna kuna, gdje podižemo konkurentnost i u poljoprivrednoj proizvodnji, u podizanju trajnih nasada, podizanju vinograda, ali isto tako udruživanju poljoprivrednih proizvođača kroz proizvođačke organizacije, te čitav niz mjera i aktivnosti. I još za kraj, pozivam jedinice lokalne samouprave da prate i da se javljaju na natječaje koje smo upravo objavili, a gdje i dalje otvaramo mogućnost ulaganja u dječje vrtiće, tržnice sa lokalnim proizvodima i ostalu društvenu i sportsku infrastrukturu kako bi poboljšali kvalitetu života u ruralnim prostorima. Ptići su se razleteli, nigda nigda ni zakesni. Stari toren bi poveda, zasekaj je negda bile, kak su negda troši bili, srebra krune se brojile. Uspinjača gordo pela, če je petek i ledela, al na klupi šetališu, stari matoš si sedi, stari caj ti više ne je, kaj je bile prešle je, samo tam pri kameni. Se navek smeje. Bila su i gradska vrata, ob deveti vre zaprta, a onomu ki je kesnil, rekle se je, dojdi sutra. Gradec Zagreb još stoji, grički cokornica ne je, i Zagorke nigde ni, u ošenojnom grobu spi. Uspinjača petek i ledena, al na klupi šetališu, stari matoš si sedi, stari caj ti više ne je, kaj je bile prešle je, samo tam pri kameniti, jedne loh se navek smeje, samo tam pri kameniti. Jeden loh se navek smeje. Sutra jutro bude prilično friško, temperatura bude svega 12 stupnjeva Celzijusa. Po danu bude došla do 27. Dan bi trebalo biti lijep i sunčani. Puhal bude jugozapadni veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojden snimiti, lijepo bi prosil kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako, morate znati da će neke organizirate, a poziv nam ne pošljete, ne budete me vidli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 7:30 vure. I lučite nas! U očima mojim neki suze kažu sve.